puno se govori o trendovima u svijetu, o tome što nas čeka u budućnosti i kako se mi kao stručnjaci prema tim trendovima trebamo postaviti i vjerujem da će nas to sve inspirirati da sutra kad se vratimo ponovno na svoja radna mjesta napravimo neke nove iskorake, unesemo neke novine u ono što radimo i da svi skupa ostvarujemo još bolje rezultate nego do sada. Čovjek se odmakne na 2 dana iz prakse, iz hektičnosti ureda i dobije priliku zapravo sa kolegama vidjeti otprilike gdje čime se bavimo, podijeliti probleme, podijeliti dobra iskustva, čuti neke dobre primjere, otvoriti u sebi, a i s drugima prokomentirati neka zanimljiva pitanja koja nam itekako utječu na svakodnevni rad. Ono čemu se posebno veselim je da smo otvorili jako kvalitetnu raspravu o mjerenju i evaluaciji, o važnoj temi koja je itekako bitna za budućnost i za reputaciju naše struke i očekujem i nadam se da ćemo sljedeće godine na konferenciji po tom pitanju već predstavljati neke sasvim konkretne rezultate. Bila sam oduševljena apsolutno John Ticksom i ove radionice su bile veliko iznenađenje od gospođe Darije Matiljak i Ankice Mamić i izvukli smo jako puno novih trendova i što mi se jako sviđa, vidim da i na međunarodnom tržištu struka ima identične probleme sa kojima se mi sukobljavamo ovdje. I onda stvarno 48 sati slušaš, upijaš, učiš, educiraš se, družiš se sa kolegama. Naravno da razgovaraš više manje samo o poslu, ali toliko je dobro da onda drži još 360 dana idućih. Zato je sjajno. Jako se ugodno osjećam, atmosfera je pozitivna, naučila sam neke nove stvari, gotovo od Slovenaca koji su nam došli u goste i malo za promjenu nešto ispričali o nama samima i nadam se da će i sljedeća konferencija biti ovako dobra kao što je. Ovogodišnja konferencija je super, i ljudi, i teme, i debate, podržalo nas je i vrijeme, tako da i sa suncem smo dobro prošli, tako da apsolutno se vraćamo. Svaka konferencija je prilika nešto novo naučiti. To su bili sjajni predavači, ali šta je najbitnije sresti kolege, bar jednom godišnje i porazgovarati o svakodnevnim problemima PR-a. Čuli smo da smo u depresiji, a ove konferencije mogu primjer da budemo malo i pozitivni, da budemo malo veći optimisti.